Što je femoralni puls? Puls je ritmička pulsacija koju stvaraju osobe koje kucaju srcem do krvni valovi cirkuliraju i proširuju arterije tijela. Kada je arterija koja je proširena tim ritmičkim otkucajima femoralna arterija, pulsacije koje se mogu palpirati nazivaju se femoralni puls. Femoralna arterija je vrlo velika krvna žila koja obskrbljuje bedro s oksigeniranom krvlju, Činjenica koja uzrokuje da neki ljudi misle da bi femoralni puls bio jači od drugih pulseva u tijelu. To je, međutim, najteži puls koji se može locirati i obično se ne osjeća jako snažno. Impulsi dobivaju svoja imena i specifične arterije koja je komprimirana preko određene kosti. Primjerice, puls nastaje stiskanjem femoralne arterije preko femura, što je bedrena kost. Iako je prisutnost pulsa vitalni znak, puls femoralnog sustava se rijetko provjerava kako bi se provjerilo je li netko živ. Umjesto karotidnog ili radijalnog pulsa potvrđuje se znak života. Ipak, femoralni puls osigurava da oksigenirana krv dopire do bedra. Točno je reći da osoba ima dva femoralna pulsa, jedan za svako bedro pulsacije se mogu opipati u naborima između trbuha i obje strane područja prepona, ovisno o tome koji se nalazi. Ako je pojedinac pretio, obično je vrlo teško opipati njegov ili njezin femoralni puls. Femoralna arterija opskrbljuje bedro kisikom bogatu krv, a krv dolazi iz srca, ne teče prema njoj. Femoralna vena je posuda kroz koju se krv vraća u srce. Iako je ova glavna arterija hranjena bedrom, potkoljenica se također hrani, jer se arterija razgranava ili račva dok putuje niz bedro. Međutim, kada se grane krvnih žila mijenjaju. To pomaže davateljima usluga zdravstvene skrbi u određenom području tijela u bilo kojem trenutku odsutnost ili slabost ovog pulsa upozorit će pružatelje zdravstvene skrbi na potrebu da se potvrde impulsi gležnja i stopala, jer su distalni od bedra. Slučajevi ozbiljnog krvarenja iz femoralne arterije mogu zahtijevati primjenu pritiska na područje ovog pulsa za kontrolu krvarenja.